Predsjednik HDZ-a Andrej Plenković izvijestio javnost kako su troškovi kampanje HDZ-a do sad bili nepunih 3 milijuna kuna, te kako većina novca dolazi od strane donatora. Jedan dio koji trošimo na lokalne medije, sve ovo drugo je puno zanemarljivije nego prije. Dakle, vidite da nema puno letaka, nema puno promotivnih materijala. U veoma kratkom vremenu imamo ponovljene izbore i sigurno da su i stranke, a i možda i poduzetnici i osobe koji su simpatizeri stranaka, sigurno su sad njihove donacije i sve to na način na koji se inače financiraju političke stranke, nezavisne liste, puno manje. Članovi MOST-a nezavisnih lista do sad su potrošili nešto više od 600.000 kuna, a do kraja kampanje planiraju izdvojiti 2 milijuna kuna i to iz proračuna Republike Hrvatske jer nisu prihvaćali donacije. Nas ne sponzoriraju razni ruski tajkuni i tako dalje, niti krijemo imena sponzora i mjesta na kojima smo se zaduživali kao što to recimo radi SDP. Većina aktivnosti MOST-ovih zastupnika svode se na terenski rad i razgovore s građanima. Smatramo da je najpotrebnije imati svakodnevne kontakte s građanima, jer izravni osobni kontakt je ono što nekako ostavlja najveći dojam kod ljudi, osobito kada je u pitanju povjerenje. Do onih nekakvih ozbiljnih troškova, to su uglavnom troškovi medijskog oglašavanja po raznim tiskanim i internetskim portalima. Narodna koalicija do sad je potrošila preko 6 milijuna kuna, najviše se ulagalo u oglašavanju medijima i promidžbene materijale. Čelnik Dubrovačkog demokratskog sabora koji na izbore izlazi u koaliciji s Milanom Bandićem i Radimirom Čačićem nije upoznat s točnim troškovima kampanje. Ovdje smo uglavnom radili nešto plakata, letaka i tako dalje. To je bilo sa ovim medijima lokalnim. Nismo puno komunicirali. Još imamo 3-4 dana pa ćemo nešto još iskomunicirati. Predizborne plakate u Dubrovniku je gotovo nemoguće pronaći, što dovoljno govori o intenzivnosti kampanje. Bićan smatra kako razlog leži u podijeljenosti društva, ali i godišnjem dobu. Vrijeme održavanja kampanje izbora je relativno za ove prostore vrlo, vrlo nenormalna, neugodna, nepodobna. Ljudi sezona još traje u punom zamahu, ljudi se bore da zarade plaću. Koliko je manji broj promidžbenih materijala utjecao na odaziv glasača kao i na njihov izbor, znaće se već za 5 dana koliko je preostalo do kraja predizborne kampanje.